svima kandidatima do sad koji su bili, onima koji će i doći, pripremimo pitanja i pošaljimo naprijed da bi se oni naravno mogli i pripremiti. Poslat ću im službeni dopis te ih obavijestiti o razlozima nedolaska, iako sam već odgovorila da neću doći, a moja slika se kao sučeljavanje i dalje najavljuje na velika vrata. Vas ću još jedanput obavijestiti sutra tokom dana. Medije kojih ovih dana prenose brojne informacije pozivam da prouče kodeks časti novinara HET, zakon o medijima i zakon o lokalnim izborima, koji se ukoliko medijske kuće kako se predstavljaju moraju poštovati. Prije svega svaka informacija koja je dana u medijski prostor trebala bi biti provjerena iz najmanje dva izbora, sad idu neke teme koje se nas ne tiču. Uglavnom, sva pravila su ista za sve kandidate, svi kandidati su ta pravila primili. Pitanja su poslana, pitanja su odobrena i svaki kandidat još ima pravo na 5 pitanja za koje na drugi kandidat ne zna. Kako smo jučer radili, tako ćemo raditi danas i sutra i do kraja svih ovih sučeljavanja. Tako zahvaljujemo, evo i pozdravljamo gospođu Anđelu, ma gdje je bila. A mi nastavljamo sa programom, znači idemo s jednim kandidatom koji imamo, to je gospodin Filip Bernardić, predstavnik HDZ-a. Filipe, dobrodošli. Hvala vam na pozivu, lijepo pozdrav vama i svim gledateljima i gledateljicama Televizije Zapad. Pa evo, kratko ću se osvrnuti, ne ulazim u razloge i ne mogu govoriti zašto se niko nije pojavio na sučeljavanju. Ono što mogu reći je zašto sam se ja pojavio. Iz razloga što mislim da naši Pušćani imaju pravo saznati planove, projekte, ideje jednog i drugog kandidata. Ušli smo u drugi krug, ostali smo samo gospođa Anđela i ja. I mislim da je to jedna demokracija koju su ispoštovali, koliko ja znam, svi dosadašnji kandidati i od Zaprišića, Brdovca, Oroslavlja, Stubice, da sad ne nabraja. Svi su se odazvali, samo naša gospođa Anđela Cirkveni nije. To je njezino legitimno pravo, no mislim da je pravo svih Pušćana, ponavljam, da znaju točno što se dešava u našoj općini, koje su ideje i planovi da to se iznese. Tu je par stvari koje nisu točne. Ponuđeno nam je, evo da malo branim i Televiziju Zapada i sebe i svoju čast, ponuđeno je da se bira termin. Ako nam ne odgovara ovaj danas, može biti neki drugi. Ja sam odmah pristao na ovaj prvi jer mogu bilo gdje i bilo kada se pojaviti na televiziji i radiju, sučeliti se sa bilo kim. Jer u 7 sati nije radno vrijeme nikom. Nije. Stojim iza svog programa, sve što smo prezentirali, sve što govorimo o našim sumještanima ćemo ostvariti, to je realno i ostvarivo. Jučer sam gostovao evo i na Radio Zaprešiću i tamo se mogla pojaviti, nije. Znači, gledajte, evo da sad još jednu stvar vam objasnim. Ja koji radim, odgovoran posao svaki dan, dvoje djece, žena, kampanja i sve, našao sam vremena i odustojio sam se doći na vašu televiziju. Jer mislim da je red ispoštovati neke dogovore, pozive i obratiti se svojim Pušćanima. To niste zbog nas, nego da. Zbog Pušćana. I to je ono što oni zavređuju. Svaki Pušćan zavređuje da se, njima, da se njemu posveti vremena, da ga se, čuje, da, ga se, da mu se priča, da mu se objasni. Tu je bila sad prilika. Naša aktualna načelnica to nije dobro ispoštovala. Gospođa Cirkveni je našla svrsishodno da se preko Facea obrati društvenim mrežama. I dobro, okay, treba to i poštivati. Vi ste s društvenim mrežama isto okej? A jesam, gledajte, tu je sad ono, vode se velike bitke na Facebooku, optužuje se mene za razne stvari, ali ne želim se baviti tim, bavim se svojim programom, svojim timom ljudi, radimo pozitivno, dobro za našu Pušću, to je glavno. Dobro. A ovo neke druge stvari manje su bitne. Znači, pravila su kao da je gospođa Anđela tu, imate jednu minutu po pitanju, 30 sekundi repliku koju, evo, nažalost, nećemo imati, možda ću ja, ne znam. Dobro, može, ako vi imate. Uglavnom, krećemo ovako. Čestitam vam na izbornom rezultatu, kako se osjećate u drugom krugu? Dobro, intenzivno, ali sretno i ponosno. Mislim da moj tim i ja prvenstveno smo ostvarili veliki rezultat koji nije viđen u proteklih 27 godina na našoj općini. Osvojili smo najveći broj glasova i za općinsko vijeće, a i ja kao kandidat za načelnika. To nam daje jedan veliki vjetar u leđa i još veću želju i volju da pobijedimo u drugom krugu. Nastavljamo dalje jednakim tempom, pozitivno, pametno, dobro i to je to. Dobro. Idemo do kraja. Kako ste zadovoljni dosadašnjim tijekom kampanje? Pa evo, već sam izgovorio da dio do sad sve smo odradili, ja mislim, fair, korektno, pristojno. Nismo se zaletavali u nikakve megalomanske projekte, nismo vrijeđali nikoga, nikoga nismo prozivali. Bilo je nekih smicalica koje su ostale privatni u mobitelu, ne želim uopće s tim ulaziti van. Mislim da nije smisao kampanje ljude zamarati s nekim problemima privatnim i nekim optužbama. Nego treba voditi svoju ideju, svoj plan, svoj cilj, ljudima stalno objašnjavati, biti im na dispoziciji i to je to. Dobro. Današnje sučeljavanje trebalo je pokazati gledateljima i žiteljima općine Pušća vaš potencijal u svojstvu budućeg načelnika općine. Kako biste vi vodili općinu? Pa evo, već mislim da jedan od potencijala je taj što sam ja došao i što sam spreman se uhvatiti u koštac sa svime. Gledajte, ovo je jedno
ozbiljna situacija gdje morate uživo iznositi program ljudima, braniti svoje stavove. Nemam problema s tim, zato jer sve što radim vjerujem. Ono što imam, što mi je prirođeno, Bogu hvala, je ta jedna liderska crta u meni, jedna energija kojom želim privući investitore, ljude da oko mene, da radimo za boljitak naše općine. Da prikupimo još više novaca u naš općinski proračun, te da na taj način možemo stvarati i ostvarivati mnoge velike projekte za našu općinu. Mlasti čovjek, radite svoju karijeru, imate ozbiljan posao. Vaši sugrađani pitaju se zbog čega mijenjate, ajmo reći, karijeru, preusmjeri smjer u općinu. Zašto želite uopće biti načelnik općine? Da, to me dosta ljudi pitalo. Prvo obožavam svoj posao i to je moje zvanje i jako je odgovorno i stresno i jednako vjerojatno koji voditi općinu. Ako neko ne zna, recite slobodno. Radim kao anestezijalistički tehničar u Klinici za dječje bolesti Zagreb. Ono što me ponukalo i što vidim da na našoj općini neke stvari ne funkcioniraju kao prije. Kroz 4 godine u općinskom vijeću uvidio sam da možemo i moramo više. Da jednostavno ne apliciramo na dovoljno europskih fondova. Mm-hmm. Da nemamo podršku ni županije kako bi trebalo. Jer moramo se uvijek uspoređivati sa općinama koje su bolje od nas. Jasne. Mi uvijek govorimo, joj, ovi su, kako oni to nemaju. Pa meni ne zanima ko kaj nema. Mene zanima ono kaj oni imaju. Mi moramo gledati napred. Moramo imati viziju naše općine za sljedećih 10 godina, a ne za 2, 3 ili 4. To je ono što ja nudim našim sumještanima, viziju budućnosti. Budućnost pušća. Dobro, pipa će se za koju godinu zatvoriti, europska? Europska pipa da, ali morate znati da do 2027. godine Europska unija baš će se baviti zelenom energijom i digitalizacijom. I tu mi moramo aplicirati. Nema veze što smo mi u 7. razvojnoj skupini, dapače, to je nama plus, jer da nismo u toj 7. ne bi bili tako dobri i razvijeni. Jasne. Puno ljudi na pušći radi. Znači, mi imamo sve potencijale da budemo još bolji, a stagniramo već godinama. I tu je ono što je mene ponukalo da krenem naprijed, da osiguram mladim ljudima prosperitet, da imaju više toga, a ujedno da ove stare koji su u penziji, da imaju mirnu i sretnu penziju, da su sigurni, da se uvijek mogu nositi, obratiti općini, da je općina tu za njih, da nisu sami. Ljudi na pušći se trenutačno osjećaju sami i da ne mogu doprijeti do općine, a ja to želim promijeniti. Dobro, nije pušća New York, to bi ipak trebalo biti neka interakcija. 2860 stanovnika, to je komunikacija na dnevnoj bazini s jednom ili dvoje ljudi. To nije problem, samo treba imati vremena i volje, a to ja imam. To se treba odvoriti. Vi i vaš tim, kakav novi vjetar, kakvu novu energiju možete donijeti? I da li imate u stvari tako nešto? Pa imamo, gledajte, pa evo i tu je nova energija, to cijelo vrijeme reklamiramo i to je ono što nas krasi. Jedan novi pogled na probleme u općini Pušća. Ono što mi vidimo, jer mi sad živimo, mi smo ti koji sad najviše novaca uprihođuju našu općinu. Vidimo gdje su problemi, kulturni, sportski, gdje gubimo neke novce. Da nemamo dovoljno novaca da uprihodimo, nego stalno sve nam je mrtvi kapital. Trg stagnira, staza života stagnira, društveni dom je većinu vremena prazan. Mi moramo uprihoditi novce u naš proračun. Ne možemo živjeti na nekoj staroj slavi i na nekim projektima koji su ostvareni prije. Mi moramo ove projekte koje imamo, koji su super, moramo ih reaktivirati. Moramo uprihoditi novce, otvoriti glazbenu školu, glumačku školu, školu stranih jezika, na način da se nešto dešava, da dobivamo od najamnine neke novce, jasne, otvoriti slastičarnu, taj trg koji nas košta 45.000 kuna godišnje. Stoji prazan. Stoji prazan. A da uspijemo 20.000 kuna godišnje na njemu uprihoditi, opet je dobro, manje iz džepova naših sumještana. To je to, samo treba malo zaokrenuti, malo drugi viđenje stvari. 22 godine gledamo isto, vremena se mijenjaju, moramo biti svjesni toga. Svaki dan je novi dan, ne možemo živjeti na slavi iz 98. godine. Jasno. Evo, dosadašnja načelnica, gospođa Anđela Crkveni, je vukla, radila je neke stvari stvarno dobro, imala dugogodišnji staž u vođenju općine i ima dobru komunikaciju sa dosadašnjim gospodinom Stjepanom Kožićem. E sad, kako vi gledate, kako ćete vi s tim? Hoćete Kožić, Zmajlović, ko vam je nekakav partner, koga vidite? Pa dobro, gledajte. Ili ćete samo ići na županiju, pa bez obzira kako će biti? Prvo, vjerujem u pravnu državu i u našu županiju, da je tamo sve transparentno kak je. Iz tog razloga vjerujem da kogod bio župan u Zagrebačkoj županiji, da ću moći aplicirati sa projektima i da će oni to prepoznati. Ono što po mojim saznanjima trenutačno većinu u skupštini imaju HDZ i Stjepan Kožić u koaliciji. Aktualni župan je u prednosti i u prvom krugu je pobjedio. Ja vjerujem i navijam da će pobijediti u drugom krugu. Ajmo reći da mi je malo bliski po nekim možda svjetonazorima političkim i tako. Vjerujem da bi ostvario jako dobru komunikaciju s njim i da bi mogli dobro surađivati.
No, ne želim odbaciti ni gospodina Zmajlovića, on ima neku drugu retoriku, možda nije sličan meni, malo više napada i tako, ali dobro je to. Ali vjerujem da super komunikaciju i sve bi mogao ostvariti sa aktualnim županom, nevezano što je on prije surađivao blisko sa Anđelom Cirkveni, jer znam župana, on vjeruje u dobre projekte, uvijek ih je podržavao, tako da ne vidim tu neki problem da mi je podržao neke projekte koje ću prezentirati ja kao načelnik općine i moj tim ljudi. Dobro, jer na ovaj kraj uvijek imam nekako dojam da onaj istočni dio županije nekako uvijek bolje prođe. Pa dobro, to ste vi rekli, ne bih ja to tako rekao. Mislim da i na zapadnom dijelu županije ima dosta, smo dosta razvijeni i od grada Zaprešića i svih ovih okolnih sela oko njega. Mislim sami po sebi bolji možda. Pa da, i gledajte, ono, ja sam lokal patriot, uvijek čuvam svoje. Na istočnoj strani županije ima kvalitetnih općina i gradova i nekih čak načelnika i gradonačelnika koji su moji dobri prijatelji. Tako da mislim, ono u suštini što želim reći, naša županija je dobra i razvijena i trebamo nastaviti u tom tempu. Jasno. Jedino to. Dobro. Anđelu, znate, pušu, svi sve znaju. Kakvi su vaši odnosi sad, evo, ko surađivali ste, ajde, bili skupštine, to jest vijeće, kakvi su sad odnosi? Kod da su malo zahladili, evo vidimo, da li je ovo možda nekakav... Pa gledajte, ne bih rekao da su zahladili. Ja gospođu Cirkveni jako poštivam. To je jedna gospođa koja je vodila našu općinu 22 godine. I na tome treba čestitati i zahvaliti. Super, bravo, prekrasno. Nemam nikakav loš odnos s njom i evo i danas sam ju slučajno vidio auto, pozdravili smo se, ona mene. Gledajte, kampanja je kampanja. Jasne. I to je to. Ona ima neke svoje stavove, ja imam svoje. I normalno je da neke stvari ne gledamo isto. Nismo niti generacijski blizu, pa sad politički to ne želim uopće miješati politiku u općinu Pušće, jer mislim da tu nema veze. Samo je bitan napredak. Ovo je natječaj ona vidi, za radno mjesto. Ne tako je. I ona vidi napredak na jedan drugi način nego ja. Apsolutno da mislim da je moj način bolji, moderniji, suvremeniji. Ona vidi na svoj. I ja to poštivam. I tako da ne bih ja rekao smo mi zahladili odnose niti da budemo. Mm-hmm. Ona bude sigurno ušla u vijeće kao vijećnica ili ja. Jedan od nas bude dvoje načelnik i trebamo samo graditi i raditi zajedno za bolje Pušće. Suradnja dalje. Pa da, ne želim sad ja tu zakapati. Do sad smo u ove 4 godine i SDP i HDZ sve projekte koji su bili dobri jednoglasno prihvatili. Ja vjerujem da će tako biti sad. Da tu ne treba biti nekakve velike opozicije, svađanja i to. To pustimo za televiziju, to je za Sabor i to. A mi na Pušći, nas 2860, pa moramo živjeti u sinergiji. Jasno. Moramo biti ono, pravi pušćani i puhati u ista jedra. Super. E, idemo dalje. Što vas razlikuje kao kandidata od gospođe Anđele? Tu sad neće biti nekakvi na Pušći neki megalomanski veliki. U čem ste razlikujete? Pa po sve što ovo cijelo vrijeme govorim. Jedan suvremeniji, moderniji možda način gledanja na neke probleme. Ono da sam stalno među ljudima koji su meni bliži generacijski, da sad živim te probleme koje imaju naša djeca. Koje ona jednostavno ne može jer nema malu djecu. I to je normalno, i to je razumljivo i to svi shvaćaju. Da sam možda bolji u komunikaciji, da imam više želje i volje pričati s ljudima. Gledajte, svakome do nakon nekog vremena dojadi slušati jedno te isto i to je normalno i to je sasvim legitimno. Ja vjerujem da i meni za 12 ili 16 ili koliko godina bude i meni već dosta. I tu sam, mislim da sam malo bliži građanima, da želim otvoriti tu općinu građanima, da želim slušati njihove probleme i ideje, ono kao je najvažnije. Kroz ovih mjesec i pol dana koliko sam obilazio, a i kroz 4 godine u vijeću, toliko dobrih ideja, toliko normalnih ideja koji jednostavno nema se sluha i uvijek se govori ne može. Da li ih je moguće realizirati? A moguće ih je realizirati. Pa pazite, to je ono, dajte mi pokosite, ne meni, nego pokosite cestu koja vodi kroz moje, koja je općinska, kroz moje selo. Je li to neki veliki problem? To nije veliki problem. Dajmo djeci da kad idu na nekakva igrališta, da imaju svako dijete, svako selo ima svoje igralište. Pa to nije nekakav megalomanski projekat. Jasne. Nemamo mi megalomanskih projekata u Pušći. Mi smo mali, ali s puno malih projekata možemo napraviti puno. Puno. To je cilj ideja. To nas dovodi do sljedećeg pitanja. Ono što ste rekli, ili vi ili neko, Pušće je mjesto za dobar život. Ali tendencija prema odličnom životu. Da. Što napravite? Da li možete to napraviti? Pa možemo. Gledajte, ništa nije nemoguće. Naš cijeli program koji smo osmislili se bazira na tome da Pušća bude mjesto odličnog života. Ono koje treba Pušćanima je to da imaju više kulturnih događanja, da imaju neka sportska koja smo izgubili, nažalost, da imaju školu stranih jezika, da imaju tu pedijatrijsku ambulantu, da penzioneri se imaju dio kupljati, da im povećamo božićnice, da im dođe šunkica doma, a ne da moraju dolaziti po nju, da više novaca uprihodimo u naš proračun, da osiguramo za mlade obitelji jeftinije stanovanje u općini Pušća, da ih na taj način privučemo, da našim klincima koji idu u vrtić da povećamo subvencije, da za novorođenčad povećamo subvencije na 3000 kuna za svako treće. Hoće li biti novaca za to? Pa biti će novaca, gledajte, i sad imamo novaca, mi dosta uprihođujemo, ali
na ovaj način, gledajte, vi morate neki puta nešto dati da bi dobili. Jasno. Mi moramo privući mlade obitelji i ljude da dođu živjeti na Pušću. Jer jedino na taj način budemo uspjeli uprihoditi novce u našu općinu. Logično, mladi već ajde, već školovani su, imaju već... I onda ćemo mi, kad oni vide, gledaj, oni imaju školu glume, glazbenu školu, pedijatrijsku ambulantu. Pogledaj, pa ja bi došao živjeti na Pušću. To je naš plan. A kad oni dođu živjeti na Pušću, plaćat će komunalne doprinose, plaćat će prirez, porez, sve općini Pušća. Trošit će novce kod naših OPG-ovaca. I sve mjena 50 minuta, ne moraju sjedati u auto. Tako, blizu Zagreba smo. Znači, moguće. Mi ono kad ćemo isto napraviti, gdje smo bazirali naš program, da svaki vijećnik koji je ovoga u općini Pušća u novom sazivu, da se izglasa da se smanji ta naknada za 50%. Da se predsjedniku vijeća također smanji za 50%. Kad dođemo do ovoga da ćemo taj trg aktivirati kroz razno razne radionice, kulturna događanja, da ćemo tam napraviti jednu tržnicu koja bude zaživjela, obećajem da će zaživjeti, da će biti jedna dole terasa i slastičarna, mm-hmm. da ćemo onda tamo i uprihoditi novce. Nećemo morati više davati 45.000 kuna za to, pa ćemo imati više za našu djecu, za penzionere. Za ono kaj nam je bitno. Jasno. Mi moramo novce uprihoditi u našu općinu. Ne da nam općina stoji prazna, da naš dom, da sve to zjapi prazno. To je glavni cilj. Malo, ajmo reći tamnijih tema. Neki građani su nezadovoljni javnim prijevozom, to znamo da je. Gospodarstvenici nedostatkom gospodarske zone, umirovljenici malo slabije funkcioniraju, ajmo reći. A ni odnos sa NK Pušćom nisu baš na zavidnoj razini. Kako napraviti tu pomak neki u tim skupinama? Znači sportaši, penzioneri. Ok, prvo smo bili javni prijevoz, po redu. Što se tiče javnog prijevoza, to je veliki problem. Mislim da je to problem i općini Jakovlje, cijelog i Brdovcu, Zagorja. I da, cijelog Zagorja. Taj problem postoji niz godina. I stalno se obećava i u prošlim izborima i pretprošlim stalno. Svi žele ZET. Ok, nemam ništa protiv toga. Mi trenutačno ne znamo kakva je situacija u gradu Zagrebu i ne znamo što će se desiti nakon ovih izbora. Mi ne možemo i ja ne želim obećavati ZET. Ono što želim obećati i što je moja san i želja, da dopeljamo dobrog prijevoznika. Bio to, ne znam, Zagorje Trans, Istra Trans ili neki treći, peti, Pero, Juro ili Marko. Ali ono što mora biti redovit, mora imati kvalitetne autobuse, mora biti ta cijena zadovoljavajuća stanovnicima, da ih privučemo da se krenu voziti sa busom. Ako dopeljamo nekog drugog, kad bude imao istu cijenu ili još skuplje od ovoga, nismo ništa napravili. Jasne. Mi ono što možemo i što budemo radili na tome da trenutačni prijevoznik na području općine Pušća ima koncesiju do 2023. godine. Što nam daje dovoljno vremena da se pripremimo, da tad kad njemu isteče koncesija, da upravimo jedan plan. Tu postoji jedan plan na županijskoj razini koji obuhvaća Zagrebačku županiju, Krapinsko-Zagorsku i grad Zagreb. Jedan integralni prijevoz. I to je super. I tu se moramo mi prilagoditi. Ja vjerujem da će se zajednički naći jedno neko rješenje. Ali apsolutno tome da ćemo mi kao Pušća sami ustrajati na tome da to riješimo. Cesta koja ide, glavna cesta kroz Pušću od početka do kraja Pušće je samo 6 km. Da, to nije hoćemo sad... se mi sad privezati na ZET. Moramo pustiti da se poslože stvari u gradu Zagrebu. Jasno, kad onda se to posloži, idemo s dobrim prijedlogom prema njima da dobijemo ZET na Pušću. Znači inkorporirati nekako sve zajedno. Tako je, zajednički, da. Kaj ste rekli dalje? NK Pušća. Gospodarstvenici, gospodarska zona. To svi volimo, gospodarske zone. Super, da. Smo u... da, svi bi sad htjeli, svi bi htjeli biti Jakovlje, Luka jer su blizu autoputa. Super. Nismo blizu autoputa, nismo blizu željezničke stanice, nismo nigdje. Ali imamo rješenje. Mi gospodarsku zonu u Pušći moramo bazirati na način, kako sam rekao malo prije vam, do 2027. digitalizacija i zelena energija promovira Europska unija. Na taj način Novska napravila super potez, što je otvorila male IT firme. To možemo i mi na Pušći. To je budućnost. To je budućnost svega. Male IT firme koje puno... Znači nisu više prvomajska jedinstva, ne znam, utenzilije. Tu onda male te firmice, svaku prihođuje određen broj novaca, a vjerujte, svi znamo dobro da je tu budućnost i da je tu najveća lova se okreće trenutačno. Kad mi dovedemo dvije ili tri takve male firme, IT-ovci, kad oni vide kak je Pušća lijepa i kad oni ono će odlučiti tu i živjeti. Jasno. Zelenilo, mir, tišina. Pa ne radi se IT-ovcu u zgradi, u Zagrebu. Nomadi, nešto. Pa da, ono, lijepo, lagano. I to je naša budućnost. Na takve gospodarske zone mi moramo ciljati. Pa ne možemo mi ciljati na nekakvu industriju i to. Moramo biti realni. Ja. Šleper, kamion, bilo kaj, vlak, ne može doći u Pušću. Ne. Tu smo gdje smo. To i agroturizam. To su dvije grane koje mi moramo vući napred i na kojima moramo ustrajati da bude bolje i da uprihodimo još više novaca u proračun. Umirovljenici. S puno umirovljenika sam razgovarao i volim slušati. Znate kako su stari ljudi, to je uvijek simpatično i drago. Joj sinek, daj sad ti bom ja rekao. 90% njih mi je reklo istu stvar. Jako su nezadovoljni sa trenutačnim vodstvom umirovljenika. I tu se nije pomaklo ništa u zadnje 3 godine.
Sad se tu pravdaju epidemiološke mjere, ovo. Pa nije korona 3 godine, nego je godinu i 2-3 mjeseca. Tu je po meni zapela općina. Iz razloga što se nije inzistiralo na tome da se napravi skupština, da se stavi novi predsjednik ili ovaj krene raditi. Ono što umirovljenici imaju problem u kojem ćemo i mi njima pomoći svakako da oni ne mogu pisati projekte na način kako piše neko ko vodi KUD, klub, koji je mlađi, koji je informatički obrazovan. Tu dolazimo do našeg rješenja. Stavi se novi predsjednik, se izabere. Svaki član ima pravo glasa, da pače. Izaberite čovjeka koji hoće. Ali taj čovjek neće biti sam. Općina će biti za njega, pomoći će mu slagati projekte, vodit će ga, uplaćivat će mu novac. Mi ćemo organizirati, rekli smo, dolemo taj edukatorium koji je napravljen na 2 ili 3 kompjutera, nikakva skupa ili ne znam nešto, koja su dobra da ljudi mogu lijepo raditi na Facebooku, na Instagramu. Treba Word, Excel, nešto Word, da se može Excel, da se educiraju to. Naravno, proći će korona, sigurno, epidemiološki ćemo se izvući iz ovog svega, krenut će fešte. Potica da se ti ljudi druže. Njima treba malo druženje, to oni vole pričati. Sami su doma, teško im je to, to treba ih saslušati. Ne možemo mi njima kad oni dođu, nemamo mi vremena sad za tebe, ne možemo mi ništa napraviti za ovu kuru. Budimo realni, ako je neko platio svoje, to je tako, pa cijeli, 40 godina, 50 godina ljudi neki rade, pa gdje su ti novci, pa treba im neke vratiti. Apsolutno sam za to. I na kraju smo na fudbalu. Fudbal špilan. Nogomet. Pa dobro, gledajte, mislim, nogomet je jedina sportska stvar koja se trenutačno dešava na našoj stadion općini i jedna udruga koja je radila. Oni su odradili, mislim da 90% svoje sezone, nisu dobili neke novce, ta priča se već dugo povlači po medijima i po mojim intervjuima. Ja se s tim i dalje ne slažem, ako je neko odradio 10%, treba dobiti 10%. Imaju taj problem sa nastrešnicom, imaju problem sa igralištem i tako. Mi smo tu već i razgovarali kad se tiče tog igrališta i umjetne trave koja bi doprinijela još boljem razvitku nogometnog kluba Pušće, ali prvenstveno nogometne škole Pušća. Bili smo na razgovoru. Lijep teren kad bi se doredilo, to je blizu. Dobro, da, ali gledajte, nama treba ta umjetna trava. Jasne. I iz tog razloga sam bio kod direktora Kustića u HNS-u, s kojim sam razgovarao i prezentirao mu neke naše ideje i planove. Rekao da imamo 130 djece u školi nogometa, nije malo za našu općinu, ali kada bismo mi dobili još umjetnu travu sa terenom 20x40, još više djece bi došlo živjeti na Pušću, trenirati na Pušću. Jasne. Iz razloga, kaj, znate kako su danas djeca, pa ja sam. Joj, blato je, ne da mi se kiša ovo. Pa zbog toga sam ja dosta isto. Evo vidite. Ali onda kad bi imali, joj, pa mama idem ja trenirati na Pušću, taj imam to travu. Ali tu nije sve. Kad nema treninga, klub može to iznajmiti. Desetorici, dječaka, momaka, firmi, koji bude. Uprihodi se opet novac, to ne zjapi prazno, dobiva se novac. Onda nećemo mi morati iz našeg proračuna u klubu platiti 150 tisuća kuna ili ne znam, 90, koliko sad. Bar... E, dečki, tu ste zaradili. Mi smo im omogućili da oni zarade novac. Mi moramo svim udrugama omogućiti na neki način da zarađuju i da sami privređuju neki novac, a ne da sve ide iz proračuna općine Pušća i iz džepova samih stanovnika. To je moj cilj. Ne dati im ribu, nego ih naučiti pecati ribu. Ključni projekti i suradnja s građanima, je nekakva inkorporacija, suradnja. Da li se slažete s građanima, da li slušate i da li primate te ideje njihove? Je, apsolutno da primamo te ideje. Ono što smo bazirali cijeli naš program je baš na tome da smo osluškivali bilo naših građana i na tome temeljili i radili na projekte. Ono što ja već zadnjih 4 godine, a intenzivnije zadnjih nekakvih 2 godine, se pripremam za ovo upravo di sam sad i ovo čemu pričam. Na način da sam slušao građane, pitao gdje, kaj, kak se može bolje. Mm-hmm. Puno ljudi ima puno ideja. Apsolutno. Neke su za odbaciti, a neke su za prihvatiti. I na tome, velim, ove koje su za prihvatiti smo stavili u naš program. Sve smo to napisali, objedinili smo stare, mlade, učenike, znači, poduzetnike, široko sve što se široko moglo, a ništa nije ono nebulozno i ludo što ne bi mogli ostvariti. Evo, iz tog razloga, naravno da smo tako radili, da smo prihvaćali sugestije i ideje naših građana, tako ćemo raditi kroz sljedeće 4 godine i cijelo vrijeme u jednoj sinergiji. Jer ono što je dobra odlika velikih ljudi i velikih lidera, da slušaju što treba ljudima. Evo. I onda to, a još je bolje kad vi sami znate pa im odradite to. Ali dobro, polako idemo prvo slušati, pa već ćemo onda prepoznati unaprijed što njima treba da im to riješimo i napravimo. Znači neće biti onaj tip, ja sam zamislio ovo pa sad... Ma da, ne, to vremena su prošla, moramo biti ono u 21. stoljeću. Jasno. Idemo odmah dalje u 21. stoljeću onda. U svom programu ste istaknuli da ćete podignuti subvencije, kao što su malo prije rekli, od 70 do 100% za vrtiće, subvencije za novorođenčad, za prvo dijete 3000 kuna, odakle novac? Pa to smo zapravo i apsolvirali, ali evo mogu ponoviti da pače,
Prvo ćemo smanjiti naknade općinskim vijećnicima i predsjedniku općinskog vijeća. Iz razloga što mislim da treba biti svakome na ponos i čast što je općinski vijećnik i što može odlučivati pomoć svoje općine na taj način. Ono što ćemo također da se zna, svi koji su ispred HDZ-a ušli u općinsko vijeće, svoje naknade će do kraja godine čuvati na računu i na kraju godine ćemo dati potrebitima za Božić. Također, tu je ono što smo mi pričali. Moramo aktivirati taj trg, da tu prihodimo neke novce, da tu dobimo novac za našu djecu i za naše starije, svima potrebitima. To su načini gdje ćemo malo ušparati da bi mogli dati. A velim, mi moramo raditi na tome da privučemo što više ljudi, da što više punimo proračun i na taj način ćemo imati još više novaca. Morate neki put malo dati da bi dobili puno. Evo, kad ste već tu, evo što slično pitanje, kad smo nastavljamo se na vrtićance i na klince, u svom programu ističete da ćete osnovati pedijatrijsku ambulantu, odakle takva inicijativa i kakve su potrebe žitelja za pušćana za takvu ambulantu? Ako vi ko Klaićevac nećete... Da, ako ja ne znam, baš sam to ja htjela reći, uzeli ste mi reći iz usta. Ako ja ko medicinski djelatnik i u tom sam vaš segmentu u dječjoj bolnici, ne znam što bi trebalo Pušća i cijelom kraju, onda ne znam ko zna. Ta ideja se rodila isto malo slušajući roditelje kroz vrtić i kroz školu, gdje i kak bi bilo dobro još malo im olakšati i da još bude bolje. Tu smo isto radili na taj način da ta pedijatrijska ambulanta bi privukla ljude iz grada Zagreba koji bi došli onda živjeti na Pušću, a ne u Zaprešiću. Rekli bi da imaju pedijatrijsku, tam je ljepše ovo ono. Ja, jel tako? To sve benefiti normalno. Neki malo... Ta pedijatrijska ambulanta je osmišljena na način da se ne gradi nova. Imamo previše, ponavljam, previše praznih prostorija u našoj općini. Nego u kontrasmjeni od naše doktorice opće medicine. Na način da bi tamo dolazila i djeca iz okolnih općina, Dubravica, Marija Gorica, Pojadno, rasteretio bi se Zaprešić. Ovo što ja govorim, sam ja razgovarao prije 3 mjeseca sa ravnateljem domova zdravlja Zagrebačke županije, doktorom Bergmanom, i koji mi je ponudio apsolutnu pomoć i inicijativu da to odradimo do kraja u narednom kako periodu. Kako to papirnato je? Mislim, to sam papirnato će to ići preko ravnateljstva, ne preko ovoga Zagrebačke županije i domova zdravlja. Znači, to ide preko toga, nema veze ministarstva s tim. To bi postoji kako bi potreba, znači dolazio liječnik? Normalno, postoji potreba, Zaprešić je zakrcan pacijentima, postoji potreba uvijek da bi se to izmjestilo jedan dio u Pušću. Odlično. Idemo odmah dalje. U svom novom programu ističete da ćete osnovati, to smo rekli, nego jesu li mještani svi oni koji prolaze Pušćom dovoljno sigurni kad govorimo o prometu? Jedan dio nogostupa ima, međutim ima i mjesta gdje oni zavoja, baš gdje nisu. Tako je. Nisu sigurni. Dobri. Navodno su rađene, ja nikad nisam vidio te elaborati, inspekcije, da nema crnih točaka na Pušći. A evo, i vi ste odmah rekli, ja isto. Vodio sam se puno svuda. Vi kad pogledate, uđe neko manje mjesto i to ne želim podcjenjivati ništa. Prolazio sam kroz Galevo. Ne prolazi nikakvi auti veliki na ove ležeće policajce. A na Pušći na glavnoj cesti, gdje ljudi se voze 120-130 ujutro, gdje je velika frekvencija automobila od Kraljevca, Klanjca, svih prolaze kroz Pušću i idu prema Zagrebu. Vrtić je u samu glavnu cestu. Škola je jako blizu glavne ceste. Mi nemamo ni usporivače, ni ležeće policajce, ni kameru, ni ništa. To moramo riješiti. Dobro ste i detektirali taj problem. U Gornjoj Pušći je jedan dio bez nogostupa. Prvo je bilo imovinsko pravni, pa se nema novaca. Stalno se nešto prelijevalo da ne možemo to napraviti. Pa da, i to. Znači, mi moramo konačno taj nogostup dovršiti. Evo, i tu baš sam malo sam nas gledao program iz 2017. koji su obećali aktualna vlast, pa puno toga nije ostvareno. U 2017. obećan nogostup nije. Sad se ponovo obećava. Pa kako ga nismo obradili, tako sad ćemo ga raditi odjedanput. To me ne interesira i tak neke pitanja i zato mi je žao što nije došla Anđela Cirkveni da je mogu postaviti ta pitanja. Što iz ovih projektima iz 2017. Znači ima ih, ali nisu... A nisu stvarni, evo, budemo na kraju, možda stigo je to još dobro, malo ispričati. To su na pitanja koje je onaj bonus track tako zvani. Što napraviti da bi gosti posjetili Pušću? Prvo i prvo moramo osmisliti dobar pravni program. Da tu stazu života aktiviramo, promoviramo taj trg, da naše OPG-ovce uzdignemo još više, da ih promoviramo, a ima ih 35 minimalno, koji su jaki, imaju kvalitetne proizvode. Dobro, oni prepoznatljivi su, to ide od uha do uha, nekog uspjeno predajemo, ali nema nekakvog sad ide na Pušću. Nema jedne zajedničke udruge koja bi objedinila sve njih i rekla, idemo sad napraviti. Mi moramo napraviti u proljeće neke manifestacije. Mi imamo Božićni sajam koji je super, ali u krivo vrijeme prezentira. Malo će nam ljudi doći po zimi, imamo taj advent u Zagrebu koji je najbolji u Europi. I sad pazite, mi konkuriramo... Ne možeš, jasno. Jasno ko da. Mi imamo dane općine za Svetog Jurija, traju od Svetog Jurija do Svetog Florijana.
Tad nemamo nikakvih manifestacija. Tad trebamo raditi manifestacije kad je lijepo vani toplo, kad nema puno grijanja, kad nema toliko izdataka za održavanje toga. Nije daleko par brega, dalje pogledati kako se to radi. Evo pa to. I na taj način mi moramo. Pa nek bude to bučijada, nek bude, ne znam, med, jaja, nek bude vino, bilo kaj. Da. Moramo zaštititi nešto i onda to gurati naprijed. Dobro marketinško je raditi. Marketing je danas sve. Ako mi to isprezentiramo, napravimo neku bajku na dlanu na pušći. Taj agroturizam u procvjetu. Pogledajte Bregovljanu, Hrebnju, te naše brežuljke. Prekrasno. Male kuće s bazenom. To sad prolazi. To je budućnost turizma. Htjeli bi se pripojiti Savo-Sutlanskoj dolini i Brigima, turističkoj zajednici, koja ima super ideje i koja bi nam mogla u tome pomoći i još više nas promovirati. Moramo shvatiti da smo premali, da neke stvari možemo sami. A onda moramo se skupati s nekim ko nam može pomoći. Moramo tražiti pomoć na različitim mjestima da bi našu pušću unaprijedili. Ne smijemo biti zatvoreni. Također, mi se moramo odazivati na druge manifestacije. Stalno biti među ljudima i dovesti ljude na pušću. Ja garantiram da mi to možemo. Može se, naravno. Samo treba početi, naravno. A treba početi. Treba imati volje i želje. Tako je. Pri kraju smo, sasvim iskreno i u glavu, ono kad se veli. Zašto izabrati vas? Koje su vaše prednosti? Pa tu evo, kroz cijeli ovaj naš intervju ja govorim. Prednosti da sam mlad, ambiciozan, željan promjena, željan pomoć ljudima, spreman sam slušat, spreman sam rješavati probleme, spreman sam privući investicije, spreman sam kroz svoje poznavanje ljudi i u Vladi Republike Hrvatske i u županiji pomoć stanovnicima i cijeloj općini. Na način da rastemo i da budemo općina odličnog življenja. To je plan i ideja. Privući investicije, privući stanovnike u našu općinu, prezentirati svima koliko je naša pušća prekrasna i koliko ima potencijala i kapaciteta za razvitak. Filip, evo na kraju, kamera je vaša, obratite se biračima. Koji bi trebali u nedjelju i zašto stvari, što napraviti u nedjelju? Drage moje pušćanke i dragi moji pušćani, evo, par minuta, dosta toga ste čuli, vjerujem da ste i zadovoljni. Hvala još jedan put svima koji ste izašli na prvi krug izbora, podržali mene i moj tim. Vjerujem da ćete izaći i ovu nedjelju, odraditi svoju građansku dužnost, da ćete odabrati ono što je dobro za našu pušću, za jedan boljitak, napredak, za jednu suvremenu pušću, jedno drugo gledište problema, a i ono što je najvažnije, da mi rješavamo, da idemo naprijed i da zajedno u jednoj sinergiji svi pušemo u ista jedra, bez ikakvih podjela, bez ikakvih političkih i drugačijih nameta i nečega, da jednostavno smo zajedno i zajedno možemo puno. Hvala vam i sretno. Evo, poštovani gledatelji, bilo je ovo, nije kako se, samo sučeljavanje, nije samo čeljavanje. Morat ćemo potražiti tu riječ. Moramo biti nešto kad je samo jedan, uglavnom, evo, gospođa Anđela Crikveni je pozvana bila, nije došla iz svojih razloga, svima ista pravila, kao što sam rekao na početku, svima ista pitanja i za sve isto vrijedi. I za one koji će doći za 45 minuta, vidjet ćemo kandidate iz Samobora. No, o tome kad dođe vrijeme. Gospodine Bernardiću, hvala vam lijepo. Hvala vam. Sreće u nedjelju. Hvala. Mi se gledamo za 45 minuta. Samobor, Petra, Željko. Vidjet ćemo što će biti. Gledamo se.